Jan iz bajke. Jan je volio čitati knjige i crtati. Najviše je volio crtati oblake. Oblaci bi mu uvijek dobro došli da se sakrije iza njih ako bi imao kakav problem koji nije znao riješiti. Njegov najveći problem bili su dječaci iz razreda koji su ga stalno ismijavali. Čak su mu uništavali stvari. Jednostavno mu nisu dali mira. Da stvar bude teža, Ana u koju je bio zaljubljen nije ga primjećivala onako kako je on to priželjkivao. Zbog svega je toga jedne večeri zaželio biti kraljević u bajci, u kojeg bi se zaljubila prelijepa kraljevna Ana. I gle čuda, želja mu se ostvarila. Probudio se u bajci, ali kao žabac, kojeg kraljevna nije htjela ni pogledati, a kamoli poljubiti kako bi se pretvorio u kraljevića. Pomislio je, ni u bajci nije sve lako. Da stvar bude gora, kljucnula ga je jedna ptica i od tog ptičjeg poljupca postao je drveni lutak Pinokio, kojim je Mangiafoklo htio potpaliti vatru da ugrije kazalište. Upravo kad ga je htio ubaciti u kamin, odjednom je postao Ivica, kojeg je zlavještica htjela ispeći za ručak. Sestra Marica gurnula je zlu vješticu u pečnicu. Jan je pomislio, spašen sam, kad se ispred njega pojavio zmaj koji je rigao vatru. Počeo je bježati, ali zmaj je bio brži i još je mogao letjeti. U trenu kad je zmaj ispustio svoj najjači vatreni dah i baš kad je plamen stigao do Janove ruke, na kojoj je već osjetio vrelinu, Jan se probudio u mraku. U mraku svoje sobe, držeći ruku na vrućem radijatoru. Dobro je da sam sve sanjao. Nije lako biti ni u bajci. U bajkama se likovi bore sa zmajevima, vukovima, vješticama i ne mogu tako lako doći do svoje kraljevne. Bajke nisu život, a ni život nije bajka. Problemi postoje u bajkama, ali i u životu. Morat ću početi rješavati svoje probleme. I to jedan po jedan. Od najlakšeg do najtežeg. Jan se okrene na drugu stranu i zaspa mirnim snom, kao iz bajke. Čitati. Knjiga. Crtati. Najviše. Oblak. Sakriti. Problem. Znati. Riješiti. Dječaci. Razred. Uništiti. Jednostavno. Zaljubljen. Primijetiti. Željeti. Bajka. Kraljević. Kraljevna. Čudo. Ostvariti. Žaba. Poljubiti. Pretvoriti. Pomisliti. Drveni lutak. Potpaliti vatru. Zla vještica. Odjednom.
gurnuti, pećnica, ispred, zmaj, bježati, brži, probuditi, mrak, vruće, radijator, sanjati, život.